skupili smo se kako bi otvorili sam objekt dječjeg vrtića Martinska ves, prvi vrtić na području općine, a onda ćemo vidjeti ako bude potrebno, nastavit ćemo i dalje i daj Bože da to nastavimo jer bude taj vrtić nedostatan. Inače, radi se o objektu koji je koštao negdje 940.000 eura, od toga smo 580 dobili iz EU fondova mjera 741 i tih 580 je trebalo biti dovoljno za 100% financiranje dječjeg vrtića, ali kao što ste i sami upoznati zadnjih godina cijene u građevini su otišle strahovito gore, tako da nam je ovaj ostatak dio od 100.000 eura sufinancirala županija Sisačko-moslavačka i to zahvaljujem se županu na tome što je podržao općinu u izgradnji ovog vrtića, a ostatak je financirala sama općina Martinska ves. Radi se o vrtiću koja ima 3 odgojne skupine, 37 djece i nadam se da u prvom momentu, kao što sam već rekao, to bude dovoljno za svu djecu s područja općine Martinska ves. Drago mi je, velim, da smo napokon napravili ovaj vrtić. To smo mi planirali pred jedno 4 godine, ali kao što znate kako to ide po prijavi na EU fondove, zatim sam natječaj, zatim izgradnja koja se malo odužila 2 mjeseca, a sad smo u formiranju javne ustanove dječjeg vrtića. Prvo moramo napraviti program rada vrtića, nakon toga formiranja javne ustanove i nadam se da bi po tome sve bilo gotovo do kraja godine, a onda bi iduće godine krenuli sa samim radom dječjeg vrtića. Od 9. mjeseca do danas otvorili smo 3 vrtića. Obnovljen uređen vrtić u Sunji, novi vrtić u centru Siska i vrtić u Martinskoj vesi. I to je zaista dobra dinamika na radost svih roditelja, pogotovo ovdje s područja općine Martinska ves, jer ovaj vrtić se nalazi na izvrsnoj lokaciji. Nalazi se na samom izlasku iz općine prema Sisku, odnosno na samom ulasku iz Siska prema općini Martinska ves, što znači da će roditelji moći ostaviti svoju djecu kada idu na posao u Sisak i isto tako preuzeti svoju djecu kada se vraćaju s posla kući. Stjepan je govorio o vrijednosti vrtića, o odgojnim skupinama, ono što predstoji općini sada, da realizira formalno pravne uvjete kako bi se djeca upisala i kako bi vrtić krenuo s radom. Vrlo smo zadovoljni s ovim projektom, ali i sa svim drugim projektima koje realiziramo na području općine, pogotovo s projektima cestovne infrastrukture. Onaj najnoviji projekt koji je sada u tijeku, a vrlo je važan za općinu Martinska ves, je rekonstrukcija ulice Marijana Celjaka. S obzirom da je ovo prometnica koja povezuje desnu stranu općine Martinske vesi sa Siskom i sada su u tijeku radovi i tu je cestu bilo potrebno rekonstruirati prije nekoliko godina, međutim ona je dodatno uništena prolaskom teških kamiona i iduće godine će biti završeni taj projekt u tijeku. I još jedan važan projekt, ali za lijevu obalu Save, odnosno za lijevi dio Martinske vesi, a to je cesta kojom povezujemo Sisak, odnosno Sisačko-moslavačku županiju, Zagrebačku županiju ili Sisak, Ivanić preko Martinske vesi. Dakle, radi se o cesti od Mahova prema Ivanić gradu, duljine 8 km, širine 8 metara i ta cesta je iznimno važna ne samo za stanovnike koji žive na području općine Martinska ves, već isto tako i za gospodarstvenike koji se nalaze u gospodarskoj zoni Mahovo i za sve one koji će doći u gospodarsku zonu Mahovo. Dakle, zaokružujemo cjeline, realiziramo sve važne projekte za svaku općinu, za svaki grad na području naše županije, a mene osobno posebno vesele projekti koje realiziramo na području općine Martinska ves.